Dragi gledatelji, dobra vam večer i dobrodošli u novo izdanje Porečke kronike. Večeras odlazimo u turističko-ugostiteljsku školu Antona Štifanića i turističku zajednicu grada Poreča, koje organiziraju manifestaciju Slatki mirisi i okusi Uskrsa, a potom predstavljamo aktivnosti Gradske knjižnice Poreč. Ostanite s nama. Ugostiteljsko-obrtnička škola evo priprema se za manifestaciju Slatko jutro. S nama je ravnateljica škole, gospođa Tatjana Gulić-Pisarević. Pa evo, recite nam detaljno što se to ovdje kuha. E pa kod nas se uvijek kuha nešto zanimljivo. Eto, naši učenici i djelatnici odazvali su se sa velikim zadovoljstvom na poziv grada Poreča i turističke zajednice Poreč na sudjelovanje na manifestaciji Uskrs u Poreču. Voljeli bismo da takva manifestacija postane tradicionalna, pa da se svake godine ovo susrećemo. Sudjelovanje na takvoj jednoj manifestaciji za naše učenike ima mnogostruki učinak. Naime, imaju priliku učiti u stvarnom životu, što je jako bitno. Zatim također imaju priliku pokazati pred svojom zajednicom svoja znanja i vještine, na što oni uvijek budu jako ponosni. Također i škola isto ima priliku pokazati koliko su značajan resurs u našem gradu što se tiče gastro ponude i ugostiteljstva. Tako da zapravo taj učinak bude stvarno mnogostruki i bude vrlo bitan. Moram tu napomenuti da smo mi jako zapravo ponosni na naše bivše učenike koji su danas poznati stručnjaci u sektoru turizma i ugostiteljstva i nadamo se da će i ovi naši sadašnji učenici isto ići njihovim stopama i sigurna sam da ćemo se ponositi i njima. A što se tiče, tu moram napomenuti da već 6 godina traje suradnja između grada Poreča i nas i turističke zajednice, vezano također i na suradnju vezano uz program Slatko jutro na Porečkom adventu. Znači, zajedno surađujemo, osmišljavamo taj program i uvijek budemo vrlo uspješni. Pa poučeni zapravo pohvalama naših sugrađana, građana, osmislili smo i jedan novi program, a to je Slatko jutro za Uskrs u Poreču. Pa tako pozivam sve naše građane i turiste da nam se pridruže u subotu 8. travnja u razdoblju od 10 do 12 sati na Trgu Slobode, gdje će moći uživati u vrlo bogatoj gastro ponudi. Zapravo bit će znači slastice tipične uskršnje istarske u jednom novom i starom ruhu uz naravno nezobilazne čokoladne fontane i uz još poneko iznenađenje. Evo, recite nam koliko vaših učenika sudjeluju u ovoj akciji i što će se pripremati? Sudjeluje jedno 50-ak učenika, što u pripremi, što poslije tamo u posluživanju direktno na trgu. A što se tiče samih slastica, bit će svega, bit će od naših nezaobilaznih fritula, čemu smo zapravo i poznati. Zatim, osim fritula, bit će tu i pince, i povetice, i jajarice, i još sve to nekako ukomponirano u nekakvom novom ruhu. Bit će i tradicionalni dio, ali bit će isto i novi dio, uz čokoladne fontane, gdje će dječica i naravno svi građani moći umakati te naše tipične uskršnje slastice u tu čokoladu, koja će biti i tamna i bijela i uživati u tom lijepom jutru. Vjerujem da ste sjajno pripremili učenike. Kako oni to prihvaćaju? Evo, koliko je to njima značajno za budućnost uopće, evo, imati takva nekakva iskustva?
oni zapravo uvijek uživaju u takvim nekim manifestacijama jer imaju zapravo priliku pokazati, znači, u jednom stvarnom okruženju, u nekim normalnim stvarnim prilikama, ono zapravo što uče u školi. To je jako bitno. Jer mislim, u školi može se, znači, steći određena teorijska znanja, jedan dio isto vježbi odrađam u školi, ali nema bolje životne škole nego biti u jednom stvarnom okruženju i to još kad su u svojoj okolini, u svojoj zajednici, onda još više se potrude jer onda znaju da će doći ih vidjeti i roditelji i prijatelji i rođaci i tako i onda to stvarno bude jako motivirajuće za njih. Evo, veliki su nedostatak upravo oni kao radna snaga, znači ova struka koja se školuje u ovoj školi, pa evo, kako vi vidite razvoj događaja na tom polju? Čujte, naši učenici su jako traženi na tržištu rada. Oni to znaju, mislim, i naš je zadatak zapravo samo da im dajemo što kvalitetno obrazovanje kako bi oni zapravo mogli zadovoljiti potrebama njihovih budućih poslodavaca ovo na tržištu rada. Stoga nam je uvijek cilj i povezivati se sa poslodavcima kako bismo mogli tu imati, znači, tu razmjenu informacija na čemu mi moramo kao škola poraditi kako bi oni dobili što kvalitetnijeg budućeg djelatnika. A isto tako jako nam je bitno dobiti i feedback od poslodavca i od poslodavca isto šta znači šta radimo dobro, šta imamo još, znači, prostora za se poboljšati, a volimo isto, znači, da naši učenici dođu na kvalitetna radna mjesta i da ih se cijeni kao djelatnike, tako da uvijek pratimo i njihov napredak i nakon što završe našu školu i jako nam je bitna i ta povratna informacija. Evo, što biste istaknuli kao neke od najvećih uspjeha učeničkih u školi? Pa imamo učenike koji su vrlo svestrani, tako da se ponosimo tom njihovom svestranošću, njihovom snalažljivošću i njihovom radišnjošću. Jako su dobri u strukovnim predmetima i tu stvarno moramo ih pohvaliti. Koji puta možda i kada nisu im neki opće obrazovni uspjesi na nekoj razini, mogu vam kazati da briljiraju u tom strukovnom dijelu, što nas jako raduje i budu vrlo hvaljeni kao radnici, znači, u svom sektoru i to nam je jako bitno i tu smo jako stvarno ponosni. A također isto radimo na tome da što više ih uključujemo u razno razne projekte. Jako puno surađujemo sa našim gradom Porečom, sa lokalnom zajednicom, sa turističkim kompanijama ovdje u našem okruženju u cijeloj Istri i to nam jako puno znači. Radimo sa Erasmus plus projektima, sad za vrijeme korone morali smo malo stati, ali nastavljamo dalje, tako da i daćemo učenicima mogućnost i da upoznaju, znači, europske zemlje, steknu neke nova znanje i vještine pomoću tih programa, tako da stvarno radimo na svim mogućim poljima kako bismo mogli biti što bolji. Super, hvala vam puno. Hvala vama. Sa nama je i profesorica ugostiteljskog posluživanja, gospođa Tanja Radetić, pa će nam ona malo više pojasniti evo što će se sve to slatko kuhati i kako se učenici pripremaju za slatko jutro. Evo, naši učenici već sada su u velikim pripremama što se tiče manifestacije slatkog uskršnjeg jutra. Mi smo ovako zamislili da to bude ipak nešto tradicionalno, da se razlikuje od onog slatkog jutra na adventu. Tako da naši učenici već sada, dakle, su u velikim pripremama. Zamislili smo da na našem štandu budu, naravno, čokoladne fontane koje su prepoznatljive i slatko jutro je prepoznatljivo po njima. Također učenici pripremaju pince, povetice, farbaju jaja u luku, biti će ponuđene i fritule po kojima također smo prepoznatljivi i svi jedva čekaju te naše fritule, tako da evo, u organizaciji je velik broj učenika i nastavnika stručnih predmeta, tako da mi već sada, dakle, planiramo kako ćemo i mislim da će sve proteći u najboljem redu. Koliko je vama evo zanimljivo s učenicima pripremati ovakve neke projekte? Pa zanimljivo je, uvijek to bude svega, ali oni zaista se potrude, budu vrlo marljivi, zanima ih to i njima je lijepo kad su na trgu, kad ih netko pohvali, kad vide neke ljude pa se vole oni pokazati, tako da bude super. A što za učenike znači sudjelovanje u uskršnjem slatkom jutru, rekao nam je i jedan od maturanata, Gabriel Jelačić. Naravno, nama uvijek puno znači da radimo u takvim projektima. Možemo pokazati naše znanje koje smo naučili u školi i naravno uvijek je zanimljivije raditi izvan škole nego biti u školi. Na koji način ćeš ti sudjelovati u slatkom jutru? Pa pošto sam ja turističko-hotelski komercijalist, ja ću više sudjelovati u pripremi nego tamo u posluživanju. Tako da ćemo mi ovdje vjerojatno u kuhinji raditi fritule i svakakve druge stvari.
Sa nama je i Nicole Kremer, također učenica ugostiteljsko-turističke škole u Poreču. Što ćeš ti raditi za vrijeme slatkog jutra? Ja ću pomagati u pripremi i samom posluživanju na slatkom jutru. Naravno, tu će biti fritule i razne slastice. Biće naravno i fontane s crnom i bijelom čokoladom. Naravno, djeca se uvijek najviše raduju tome. Za nas je to jedno posebno iskustvo jer stečemo praksu izvan škole. Djeca se raduju, ili tako? U makanju, u čokoladu? Uvijek. Uskrs je pred nama, očekuje nas bogat program u Poreču, očekuju nas sigurno i dolazak prvih turista. Što nas očekuje, reći će nam direktor turističke zajednice Poreč, gospodin Nenad Velenik. Pa evo, u našem gradu očekujemo prije svega bogat uskršnji program, očekujemo realizaciju nekih 60 tisuća noćenja, 20 tisuća gostiju, gotovo svi hoteli će nam biti otvoreni. Ako vas zanima sa kojih tržišta dolaze gosti, dakle Njemačka na prvom mjestu, Slovenija na drugom mjestu, Italija na trećem, te naši Hrvati na četvrtom mjestu. Turistička zajednica zajedno sa gradom Porečom i srednjom školom, dakle, priredila je bogat program. Prije svega imamo izložbu autohtonih istarskih proizvoda u realizaciji web tržnice, bogat program za djecu, bogata podjela uskršnjih slastica. Dakako, u nedjelju nas očekuje prije svega bogat zabavni program, a isto tako podjela tradicionalnog uskršnjeg doručka. Sve to skupa, znači, je u realizaciji turističke zajednice zajedno sa gradom Porečom. Evo, znamo da Poreč je ovako jedan od lidera turizma u Hrvatskoj. Kakvu očekujete sezonu i kako je protekla prošla sezona i evo ova godina do sada? Dakle, 22. nije rekordna, ali smo jako zadovoljni s njom. 3,4 milijuna noćenja, što za 2% manje nego 2019. godine. 2023. se najavljuje kao rekord rekorda, znači odlično se puni, špica sezona je odlično popunjena, Uskrs je čak 20% bolji nego lanjske godine. Dakle, ja bih se usudio reći da nas očekuje vrlo, vrlo izazovna turistička sezona. Što se tiče sportskog turizma, i tu ste, da kažemo, isto jedan od lidera, pa evo, kakve su tu najave i što se sve tu događa? Pa dakle, Poreč je poznat nadaleko po toj nekoj zimskoj sezoni. Ugošćujemo rekreativce i profesionalne sportaše svih profila. Isto tako organiziramo i velike sportske evente, znači od nogometa, biciklizma, rukometa, odbojke, ritmičke gimnastike, ovaj vikend međunarodni turnir ritmičke gimnastike, do nekih rekreativnih biciklističkih utrka, porečkog delfina na kraju, Ironmana, Istre 300 i tako dalje. Mogu bih nabrajati dosta dugo naše sportske manifestacije, znači nadaleko poznata destinacija po tom sportskom turizmu. Želimo biti, ne tajimo da želimo biti baza za zimske pripreme profesionalnih sportaša i rekreativaca i radimo sve u tom smjeru da budemo odlični domaćini. Nakon turističke zajednice odlazimo u gradsku knjižnicu Poreč, gdje su u tijeku brojne aktivnosti. U knjižnici Poreč zaista organiziramo mnoštvo različitih programa i aktivnosti za sve dobne skupine. Tako smo ovaj petak imali zanimljiv dan, mnoštvo radionica. Krenuli smo već ujutro, u 10.50 održali smo prvu radionicu iz ciklusa Pas i ja. To je aktivnost koja se provodi u sklopu projekta Na istoj stranici, koji organizira gradska knjižnica Poreč u partnerstvu sa gradom Porečem Parenco, a financira se i sredstvima iz europskih fondova i iz Ministarstva kulture i medija Republike Hrvatske.
Prvu radionicu Pas i ja održali smo 10:50 sa drugim razredom Talijanske osnovne škole Bernardo Parentin. Nakon toga održali smo još jednu i sa trećim razredom, a nakon toga u 15 sati radionica iz ciklusa Pas i ja održala se i u našem knjižničnom stacionaru u Červar Portu. Aktivnost Pas i ja namijenjena je prvenstveno djeci predškolske dobi i rane školske dobi, a za cilj ima povećanje čitanja, smanjenje treme pri čitanju u javnom nastupu te povećanju komunikacijskih kompetencija i vještina. Radionice izvode licencirani terapeuti, terapeutski timovi koji se sastoje od jednog terapeuta i psa koji je provjeren u svom ponašanju sa djecom, a najčešće se to radi o retriverima i kraljevskim pudlama, to jest labrador retriverima. Osim aktivnosti Pas i ja, u gradskoj knjižnici smo u petak imali susret sa čitateljskim klubovima iz srednje škola Poreštine, dakle imali smo čitateljski klub iz srednje škole Mate Balota i iz turističko-ugostiteljske škole Antuna Štifanića u Poreču. To se također odvija u sklopu istog projekta na istoj stranici, a aktivno se naziva Uzmi knjigu u svoje ruke. Što možemo evo reći ako imate još neke projekte? Tako, imamo još projekta u vidu. Trenutno nam se približava i naša Buktiga, Međunarodni festival pročitanih knjiga, koji će se ove godine održati od 19. do 22. travnja u parku Matije Gupca, ali također i u knjižnici. Program za sada još uvijek je tajna, uskoro ćemo ga predstaviti, ali ono što možemo reći je da nagrada Buktiga, koja se svake godine dodjeljuje za najčitaniji roman u knjižnicama Istarske županije, ove godine je dobila Marilena Dužman, naša Istrijanka. Da, to znamo. Evo, kad je riječ o knjižnici, koji su neki vaši cjelogodišnji programi, evo što se sve ovdje odvija? Jedan od programa koji se konstantno odvija, gdje imamo veliki interes djece, je ciklus radionica Petkom u pet. To smo također imali ovoga petka, dakle to je ciklus radionica namijenjen djeci predškolske i školske dobi. Svaki put se odabere drugačija tema, naša knjižničarka Zorana radi sa djecom kreativno edukativne radionice na određenu temu. Ovaj petak radili smo o različitim mjestima na našoj zemaljskoj kugli, tako da smo posjetili mjesto od Tajlanda, Antarktike, Australije, djeca zaista uživaju, uvijek je veliki interes. Po ljeti taj ciklus se naziva Prije mora da mora fora, on se također održava petkom, ali u 11 sati, jer je to ipak neko doba primjerenije našem mjestu gdje se nalazimo, da nije toliko toplo i sunčano. Ono što se također cijelu godinu odvija u gradskoj knjižnici jest volonterski projekt Dam Daš. Dakle, upravo završavamo proljetni ciklus Dam Daš projekta. Bilo je zaista zanimljivo, imali smo različite radionice od filcanja, pletenja, slikarstva i slično. Tako da evo, polako završavamo i s tim projektom. Dobro. Za naše mlade učenike, osnovnoškolce, imamo također pomoć pri učenju matematici, tako da petkom održavamo i matematičke čajanke sa Sonjom. Održava ih naša volonterka Sonja Rajko, srednjoškolka, odlična učenica, koja je odlučila svoje vrijeme darovati i ostalima kojima je potrebno znanje iz matematike, tako da ukoliko djeca imaju neko pitanje vezano uz zadatak, određeni postupak ili slično, mogu nam se pridružiti petkom u 17 sati na matematičkoj čajanci sa Sonjom. O, kakav je odaziv, to je zanimljiva akcija. Veliki je odaziv, je toliko velik da smo morali određene dane staviti za određene razrede, tako da svaki petak se Sonja posveti određenoj tematici i nekom razredu osnovne škole. Kako je započela ta suradnja? Pa Sonja se nama javila sa željom da bi htjela pomoći učenicima kojima matematika ne ide tako lagano kao što možda ide njoj. I onda smo dogovorili jedan način gdje bi ona mogla u knjižnici davati svoje vrijeme, svoje znanje i ostalim sugrađanima u Poreču. Što nas očekuje ovoga tjedna u knjižnici Poreča?
Pa ovoga tjedna nastavljamo sa filmskim projekcijama. Dakle, u ponedjeljak smo već imali jednu projekciju, utorak nam slijedi druga. One se također odvijaju u sklopu projekta na istoj stranici, knjiga na platnu. Tako da smo za naše osnovnoškolce Porečke organizirali projekciju novog filma Dnevnik Pauline P. Ono što nam također slijedi u četvrtak, putopisno predavanje iz novog ciklusa Putopriče Pozdrav iz. Ovaj put slušat ćemo priču iz Pekinga, iz Kine, koju će nam pripovijedati Zdenka Molnar i Ljubo Poles, koji su od 2016. do 2020. godine živjeli u Kini. Tako da pozivamo sve da nam se pridruže. Super. Evo, recite nam još, kad je riječ o knjižnici, evo, s čime raspolažete sve ovdje i što se najviše čita? Pa knjižnica raspolaže sa preko 60.000 svezaka različitih knjiga. Najviše se naravno čita beletristika, dakle književnost, to je Lucinda Riley sa svojim serijalom Sedam sestara, Kristin Hena, zatim Nesbo, trileri i slično. Ono što se također dosta čita su knjige iz psihologije, popularne psihologije, tako da recimo tu je Kristin Petit-Colan najčitanija. Zanimljivo. A kad je riječ o djeci, evo, puno je programa namijenjeno naravno njima i svakako da oni trebaju najviše razvijati evo, tu ljubav prema čitanju. A što njih najviše zanima i koliko vole čitati? Pa djeca jako vole čitati, imamo zaista veliki fond knjiga prilagođen djeci za sva godišta, tako da djeca kreću već od najranije dobi dolaziti u našu knjižnicu. Moram pohvaliti da imamo i članstvo besplatno sve do sedme godine života, tako da to dosta roditelji koriste i dolaze sa svojom djecom koristiti knjižnične usluge. Nakon što djeca krenu u osnovnu školu, onda se više čitaju lektire obavezne, ali tu je uvijek i ona zanimljiva literatura koju si oni posuđuju u slobodno vrijeme. To je recimo Gregov dnevnik, svi njegovi nastavci, tako da to je uvijek rado čitana literatura. Kao što je Stevanović prije kazala, radionica iz ciklusa Pas i ja održana je u talijanskoj osnovnoj školi Bernardo Parentin, a vodila ju je Mira Katalenić, predsjednica Udruge za pse vodiče i mobilitet. Udruga za pse vodiče i mobilitet je na natječaju Gradske knjižnice Poreč dobila realizaciju projektnih aktivnosti u okviru projekta Pas and Ja na istoj stranici. I bilo nam je to zaista, koliko god je naporno, stalno dolaziti naravno iz Zagreba. Zaista veliko zadovoljstvo družiti se ovdje sa klincima od vrtićke dobi preko školaraca i da im približimo humanu ulogu pasa vodiča i drugih pasa pomagača. Evo, na koji način vi to radite? Na koji način im približite ulogu psa? To je program RID i zapravo se radi o tome da se potakne djecu da čitaju psu. Obzirom da posebice oni kojima teže pada čitanje, teže ide čitanje, oni se u takvim okolnostima puno bolje opuste i zaborave zapravo da su oko njih oni koji ih slušaju zato što čitaju psu. A star ovako mirno leži ispod njihovih nogu dok čitaju kao što sad ovdje leže. Evo, predstavit ćemo i njega, znači stari je pas koji u biti vama pomaže, pas vodič. Kako on reagira? On je posebno obučen, ili tako isto? Da, star je odškolovan za psa vodiča slijepe osobe i moj je peti pas vodič, evo, od 1997. godine do sada. On je naučen na djecu i posebno obučen, ili tako, da bude sa njima? On je apsolutno obučen za sve moguće životne okolnosti. Od onih koje su užasna buka, buldožeri na ulici, pa do ovakve buke klinaca koja isto za pseće uho je dosta agresivna, obzirom na tu činjenicu da psi nekoliko tisuća puta jače čuju od nas ljudi.
Dragi gledatelji, bilo je ovo sve u travanjskom izdanju Porečke kronike. Hvala vam na pozornosti i ostanite uz naš program.